Zahvaljujem. Da, mi se javljamo iz Splita, da ovdje je sve svjetlije. Naime, Split se probudio na nekih 8 stupnjeva, ni daška vjetra, ni oblačka. A mi se nalazimo na mjestu za koji sam mislila da ga nikad neću vidjeti, jer je naprosto nemoguće. Mi smo u vestibulu, predvorju Dioklecijanove palače, mi smo na skelama i mi smo skroz gore do nepoznatog otvora na vrhu, a s nama je voditelj odsjeka za staru gradsku jezgru, gospodin Goran Nikšić. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Dakle, ovo je stvarno jedinstvena prilika vidjeti vestibul iz ove perspektive. Dakle, vi ste krenuli s radovima, što se sad zapravo radi? Pa mi nastojimo ovim radovima konačno vestibulu na neki način vratiti dignitet. Jedine praktično sačuvane prostorije Dioklecijanovog stana. Jer sve drugo je porušeno tijekom srednjeg vijeka i kasnije pregradnjama srednjovjekovnih kuća, dok je ova, nekim čudom, ova građevina ostala sačuvana skoro do vrha. Tako da je naš plan da nakon niza pregradnji koje je doživjela i rekonstrukcija koje su rađene na prilično loš i nezgrapan način tijekom zadnjih 100 godina, građevina je došla u jako loše stanje i dijelovi su se počeli čak i otkidati, dijelovi konstrukcije su počeli padati na tlo, što je postalo i prilično opasno, a naročito su bili opasni dijelovi armirano-betonske konstrukcije koja je tu postavljena prije 100 godina. Naš plan je da nakon ovih radova vestibul dobije konačno sliku onakvu kakvu zaslužuje, a to je da se konačno u prvi plan dođe izvorna struktura rimske gradnje. Doći mi je do jučer, to bilo nemoguće sagledati, nije bilo uopće jasno što je tu izvorno, a šta je rezultat kasnije pregradnje. Kad mislite da bi radovi mogli biti gotovi? Radovi su bili izvorno predviđeni na traju 6 mjeseci, međutim smo prekinuli tijekom turističke sezone, tako da će se protegnuti i u iduću godinu još 2-3 mjeseca tijekom početka sljedeće godine. Ovi radnici za naših leđa rade sad što? Tvrtka Neir iz Splita radi te konzervatorske i restauratorske radove kojima su se uklonile te armirano-betonske konstrukcije i na tim mjestima te rane su se spojile, odnosno zacijelile, tako da smo tu rimsku strukturu s jedne i s druge strane, gradnje koja je u kamenu, u opeci, u sedri i u mortu, smo spojili tako da sad imamo jedan vizualni i konstruktivni integritet cijele zgrade. Zahvaljujem na ovom razgovoru. Znači, za jedno 3 mjeseca mogli bi vidjeti. Ja se nadam i uvjeren sam da će građani i posjetitelji Splita biti oduševljeni sa novom starom slikom vestibula u njegovom sjaju. Sjetimo se samo da je on bio prekriven mozaicima cijela kupola, tako da nećemo mozaike obnavljati, ali bar jedan dio sjaja ćemo vratiti. Ekipovi su bili tu i svašta je bilo tu. A evo sad, barem da nam ostane vestibul najbolje moguće sačuvan, što je zapravo, eto, u svakom slučaju zahvaljujem svojim gostu jutros na razgovoru i naravno vidimo se za otprilike sat vremena. Da, mi smo stvarno jutros na jednom vrlo bučnom mjestu, dakle tehnička, odnosno obrtno tehnička škola u Splitu, dakle ona škola koja educira mlade ljude za stolare, električare, dizajnere. Međutim, par riječi o školi reći će nam profesorica Gordana Zvjerković. Dobro jutro. Dobro jutro. Dakle, ovo je škola koja educira mlade ljude za što sve? U 3 struke, strojarska, elektrotehnička i drvna. Znači, obrada drva, strojarstvo i elektrotehnika. Međutim, raznih zanimanjima, 20 zanimanja u cijeloj školi. To su sva ona zanimanja koja nam jednom u životu trebaju, to je obično hitno. Je. Bez kojih zapravo mi ne možemo, ali koji su malo zanemareni u zadnje vrijeme, pa mislim da bi trebalo što više djece upisivati se u obrtne tehničke škole. U stvari u tehničke škole, u strukovne škole općenito i u našu školu. A oni danas rade što? Oni danas rade ukrase za Božić, za bor zapravo, jer ćemo za sljedeći tjedan napraviti ovdje u ovom kantunu jaslice i ogroman bor, tako da ne moramo kupovati ni ukrase ni ništa i svi smjerovi su uključeni, odnosno sva 3 sektora su uključena. Drvni sektor sa svojim stolarima koji su radionici napravili ove forme, dizajneri će ih tu malo oslikat, spajati, tako će napraviti svakakve proizvode. A tu su strojari koji pomoću žice isto tako rade koje zanimljive ukrase za bor. Sve od prirodnih materijala i materijala koje možemo naći ovako besplatno. Zahvaljujem. S nama je Ivan. Dobro jutro. Dakle, ti si učenik 4. razreda. Ovo ti nije prvi put da sudjeluješ? Ne, mi svake godine to, znači od 1. srednja sudjelujem ovako
svake godine nastavimo napraviti ukrase za božićne drvce i skupljamo svako stara drva, ovo ono, napravimo nešto. I uglavnom se rade ovi borići za, odnosno, šta se zapravo sve ovdje radi? Evo, ovo će biti kao neki privjesak, ovo će se nacrtati kao lice djeda Božišnjaka, ovo su borići, ovo kao neki, ovo isto to je odlika neka jelka, neki borić, i to je to što mi... Reci mi, nakon četvrtog srednje ti si što i tvoji planovi su što? Ja sam drvodjelni tehničar, dizajner i meni planovi su upisati neki fakultet. Šumarstvo ili InDesign, tako neko. A izrađivati namještaj i to? A to već nije moje, ja sam više za ukrasavati i tako. Reci mi, je li struka, odnosno je li kad ti završiš srednju školu, je li se može naći posao ili znaš već nešto? Pa može se naći, ako znate raditi, ako ne znate, normalno da nećete naći ništa. To, hvala ti Ivane, dakle vidjet ćemo uskoro šta će oni to sve skupa izraditi svojim rukama. Mi smo dakle u tehničko-obrtnoj školi i naravno vidimo se sutra. Hvala vaš.